Znači što ima tu, to što znamo, ja mislim da će da bude 30% boljitak iz godinu u godinu. I ove su klege da suzbijemo. Treba samo kod vatrojica i skotiti. Ovo ću u tim, oni reju da ne sme neki dođe kod polja. Evo još jedno ovamo, Mir. Evo ovamo jedna dol vidim. Evo jedno ovdje. Jer 10 zanke, 2 morke i 1 peto. To je to za sad. Kod kumova. Od kumova za ekipu. Samo od kumova za cijelo društvo. Bilo vod, dakle, rano uvijek i mali, sad je vod, kako je